Danas ćemo pripremiti izuzetno učinkovitu prihranu za sadnice patliđana, brokule i tikvica, koja će potaknuti brz rast, razvoj jakog korijenja i obilno plodonošenje. Ova organska formula također pruža vitalnu podršku za slabije sadnice, dajući im potrebne minerale i energiju za jačanje. Sastoji se od 3 jednostavna i pristupačna sastojka, a priprema traje samo 1 minutu. Heljda, često zanemarena kao biljna prihrana, iznimno je bogata fosforom, kalcijem i kalijem, te prirodnim biljnim hormonima koje potiču razvoj korijenovog sustava i jačaju imunitet biljaka. 1 žlicu heljde usitnite u mlincu za kavu kako bi dobili prah koji ćete pomiješati sa 2 litre vode. Zatim u vodu dodajte 1 žlicu kurkume. Kurkuma sa svojim antibakterijskim i antifugalnim svojstvima štiti biljke od štetnih mikroorganizama, jačajući njihov imunološki sustav. Konačno dodajemo žlicu šećera kao izvor brze energije za biljke, potičući metabolizam i rast, posebno u fazama intenzivnog rasta kao što su klijanje i razvoj sadnica. Smjesu ostavljamo 24 sata na sobnoj temperaturi, nakon čega je procijedimo. Razrijedimo je s 3 ili više litara vode, ovisno o količini korištenih sastojaka, te koristimo za zalijevanje biljaka svakih 15 dana. Prijatelji, ne zaboravite naš sljedeći video na vašem ekranu. Hvala vam puno na pažnji. Pozdrav!